Proračun Virovitičko-podravske županije za ovu godinu težak je 6 milijardi 150 milijuna hrvatskih dinara. Proračun će se puniti iz vlastitih izvora te zajedničkih poreza. Najkvalitetniji i stalni izvor su porez na dohodak, koji u ukupnim prihodima sudjeluje sa 46,5%. U istom obimu predviđeni su i rashodi, s tim što je u tekućoj rezervi ostalo preko 1 350 milijuna hrvatskih dinara. Ovakav proračun prihvaćen je na današnjoj sjednici Skupštine Virovitičko-podravske županije. Zašto tek sada i zašto takav? Naime, zakonska obaveza županije bila je da se proračun donese do 31. ožujka ove godine. S obzirom da nisu bili poznati svi elementi ekonomske politike, za ovu godinu proračun je donesen sada. A zašto takav? Zato što je u proračunu predviđene najosnovnije potrebe koje se financiraju iz proračuna, a za nepredviđene i nedovoljno predviđene potrebe financirat će se tokom godine iz tekuće budžetske rezerve koje rezerva raspolaže poglavarstvo županije. Vijećnici su na današnjoj sjednici za podžupana jednoglasno izabrali doktora Marijana Jergovića te donijeli odluku o ustrojstvu upravnih odjela županije. S manjim primjedbama donijet je i statut Virovitičko-podravske županije, kao i sporazumi o utvrđivanju međusobnih prava i obveza županije i kulturnih ustanova.